Za sve putnike koji su jučer krenuli Talgo vlakom iz Sarajeva, Bihać ipak nije bio krajnje odredište, jer je policija tu noćas dočekala vlak i spriječila iskrcavanje migranata. Cijelu noć i više od pola dana proveli su ovi ljudi gledajući iz vlaka željezničku postaju u Bihaću. Iscrpljeni, ali ne i smrznuti, jer se strojevi i struja ipak nisu gasili, a dobili su i pomoć, vodu i hranu. Nešto smo i mi nosili, nešto je ovaj i policijski službenici nosili. Ja bih napomenuo da što se tiče policijskih službenika, mi smo bili ljudi korektni, vjerovatno i oni obavljaju svoj posao kao i mi. Došli smo u neku pat poziciju i čekam, znači, da to riješe nadređeni. Zapovijed da se zaustavi dolazak migranata u ovaj kanton, policijski komesar Mujo Korečić donio je odmah po završetku jučerašnjeg sastanka ministra sigurnosti Dragana Mektića i operativne grupe vlade USK za nadzor nad migranskom krizom. Grupa je u Bihaću zasjedala i danas, no samo se on obratio novinarima. Na upit nije li posljednjim mjerama ograničio slobodu kretanja, odgovorio je. Procjena naša je bila, odnosno moja, da je svako dalje povećavanje broja migranata na području Unsko-sanskog kantona, a da zato nema adekvatnog smještaja za toliki broj, potencijalna prijetnja daljem narušavanju sigurnosti na području Unsko-sanskog kantona. U poslipodnevnim satima migranti su prešli u autobuse i upućeni u centar u Šivaku Hadžićima, sve u koordinaciji kantonalnog MUP-a i Ministarstva sigurnosti BiH. Potpuno drugačija slika na graničnom prijelazu Maljevac kod Velike Kladuše, gdje je 200 migranata, među kojima ima žena i djece, nakon jučerašnjeg neuspjelog pokušaja ulaska u Hrvatsku, noć provela u blizini tog prijelaza, a tijekom dana u dva su navrata i uz puno više naguravanja s policijom pokušali ponovno to isto. U drugom pokušaju, oko 13 sati, migranti su ponovno probili prvi kordon granične i policije USK, a u naguravanju s hrvatskom policijom bilo je i ozlijeđenih. Imali smo problema sa hrvatskom policijom, ne sa bosanskom. Udarili su nogom jednu ženu dva puta. Njen muž i ostali muškarci su ustali da je zaštite, sjedili su na zemlji. Policajci su počeli nasilje, koristili su suzavac i udarali ljude da bi ih odgurnuli da se vrate nazad. Jutros nam je bosanska policija rekla ako vas puste preko granice u redu je i možete da idete. Otišli smo do hrvatskih policajaca i njihovi graničari su nas udarali pendrecima i koristili su suzavac. Mene su udarili, a na djeci su koristili suzavac. Do pojačanog je pritiska na granične prijelaze s Hrvatskom došlo nakon što je netko proširio vijest kako će granični prijelazi biti otvoreni. Rekli su, idi na granicu, granica je otvorena. Idite u Hrvatsku, pa Sloveniju, pa u Italiju. Svi u kampusu govorili o dolasku na granicu, zato smo svi došli. Ovako izgleda poruka koja je izazvala masovno pomjeranje migranata prema granici. Time tko stoji iza ove manipulacije, ali i pitanjem gdje završava razmjerna primjena policijske sile, a gdje počinje njezino prekoračenje, trebale bi se pozabaviti i nadležne agencije.